Nema zemlje na svijetu koje za njega ne znaju, ali u nas je malo poznato da je osnivač valdorfske pedagogije, biodinamičke poljoprivrede, antropozofije, svestreni austrijski filozof Rudolf Steiner rođen u Hrvatskoj. U njegovu rodnome mjestu prvi put nakon 20 godina službeno su se sastali južnoslavenski antropozofije. Nema u Steinerovu rodnom kraju valdorfske škole ni vrtića, a biodinamički poljoprivrednici prava su rijetkost. Malo se o njemu zna. Zato su centar Rudolfa Steinera nedavno osnovali Međimurska županija i općina Donji Kraljevec kako bi postao edukativno središte i još k tomu međunarodno. Hrvatska tu ima strahovitu šansu, to je ipak riječ o jednom svjetskom filozofu, enciklopedistu koji je rođen u Hrvatskoj, počevši od promidžbe u smislu nekakve znanstvene, praktične, da ne spominjem promociju turizma, dakle ogroman jedan potencijal koji, nažalost, kao i mnogih druge potencijale, ne umijemo iskoristiti. Jedan od pokušaja da se to promijeni jest i susret južnoslavenskih antropozofa, prvi službeni poslije Domovinskog rata. Da se kultura obostrano oplođuje onim što nacionalni elementi mogu da daju jedni drugima. Ako je to moguće između germanskog elementa i slovenskog elementa, onda je moguće da i južni Sloveni kao takvi u saradnji mogu nešto da doprinesu. Tako su tri dana antropozofi iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Hrvatske i Austrije razgovarali o današnjem svijetu i kako mu može pomoći Steinerova filozofija.